Kristi uskrsnuo, aleluja. Braćo svećenici, redovnice i redovnici, dragi vjernici, ovaj radosni uskrsni poklik koji odjekuje stoljećima, šaljući svima radosnu kršćansku poruku o događaju koji nadilazi povijest, ali u kojemu sva ljudska povijest nalazi svoje središte i svaki ljudski život smisao, osobito radosno odjekuje u godini izvanrednog jubileja milosrđa. Uništivši okove grijeha, smrti i đavla, Isus Krist, kojemu je Bog odlučio biti Emanuel, s nama Bog, pobjedonosno je ustao iz groba, dovršivši Božji plan spasenja čovjeka i čovječanstva. Uskrs je pobjeda ljubavi nad mržnjom, dobra nad zlom, nade nad očajem. Uskrs je pobjeda milosrđa nad grijehom. To je pobjeda života nad smrću, odnosno pobjeda logike evanđelja sažeta u rečenici: ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo, ako li umre, donosi obilat rod. Ova logika evanđelja suprotstavlja se logici ovoga svijeta koja život želi sačuvati oduzimajući život drugima. Ovog bismo trebali biti svjesni uvijek, a osobito u teškoj demografskoj situaciji u kojoj se nalazi naše društvo, koja nije drugo negoli pokazatelj kako se život gubi jer se ne želi umrijeti. Uskrs je blagdan života u svim njegovim dimenzijama, zato želimo li biti vjerodostojni svjedoci Isusova uskrsnuća, budimo prijatelji života, prijatelji ljudskog života u svim njegovim dimenzijama, prijatelji rođenoga i još nerođenog života, onoga koji se razvija i koji je zaostao u razvoju zemaljskog i vječnog života. Uskrsna poruka nije samo radosna poruka o Isusovom uskrsnuću. Ona je i radosna poruka o našoj mogućnosti da se uskrsnemo zajedno s njim. Zato je ona istodobno i poziv. Poziv na obraćanje, poziv na promjenu života. To je ponajprije poziv nama kršćanima da vjera u uskrsnuće Isusa Krista, koja je temelj naše kršćanske vjere na kojemu sve stoji ili sve pada, postane preobražavajuća snaga našega života. Vjera u uskrsnuće treba nas učiniti novim ljudima. Trebamo postati novi muškarci, nove žene, suobličeni slici Isusa Krista uskrsloga. Trebamo tad moći vjeru uskrsnuće Isusa Krista posvjedočiti svima drugima, onima koji još ne vjeruju, da i oni otkriju ljubav kojom smo od Boga ljubljeni i po kojoj i mi postadosmo rod izabrani, kraljevsko svećenstvo, sveti puk, narod stečeni, da navještate silna djela onoga koji vas iz tame pozva k divnom svjetlu svojemu, kako čitamo u prvoj poslanici svetoga Petra. Osobitu inspiraciju za naše suobličenje Isusu Kristu uskrslome, ali naše svjedočenje Isusa Krista uskrsloga životima preobraženim njegovim uskrsnućem, u ovoj jubilarnoj godini imamo u životu i mučeništvu našeg svetog Vlaha. On nam svojim životom svjedoči da iskreno služenje i darivanje, umiranje za Božju istinu i stvarnost, rađa dobrim i blagoslovljenim plodovima, rodom plemenitim dijela ljubavi i milosrđa prema svima koji su potrebni blizine i milosrdnog srca. Braćo i sestre, navještaj Kristovog uskrsnuća nije govor o prividnoj stvarnosti. To je navještaj i svjedočanstvo života da je on živ, da i danas lomi kruh onima koji su okupljeni u njegovo ime i da je i danas moguće prepoznati ga u lomljenju kruha i bratskom životu u ljubavi. Neka zato u ovoj godini milosrđa i godini svetoga Vlaha uskrsni poklik pobjede ozvanja u našim srcima. A Isusovo uskrsnuće neka nam bude nepresušan izvor nadahnuća u našem svjedočenju i izgradnji njegovog kraljevstva.
U duhu ovog poziva od srca želim svima vama sretan i blagoslovljen Uskrs. Mate Uzinić, dubrovački biskup.